zašto niste došli na glasanje obuci ukrajinskih vojnika? Nije li to u trenutku Ukrajini puno važnije? Ja sam u trenutku glasanja za obuku ukrajinskih vojnika bio, nažalost, bolestan. Došao sam sa puta iz Washingtona, na kojem sam razgovarao sa nizom Ukrajinaca, ukrajinskih predstavnika, kao što su saborski zastupnici, odnosno njihovi deputati u Vrhovnoj radi. Razgovarao sam sa bivšim predsjednikom Porošenkom na jednoj večeri na kojoj smo se našli. Nažalost, tema ukrajinskih vojnika i obuke stotinu ukrajinskih vojnika u Hrvatskoj je ispolitizirana i iskorištena od strane predsjednika vlade i predsjednika Republike Hrvatske za njihove osobne obračune. Njima nije bio interes Ukrajinaca ili Rusa, kako bi rekao, ili na strani Rusa kao što je Milanović. Njima je osobni interes bio je interes mjerenja snage u Hrvatskom saboru, da se vidi ko ima jačinu, odnosno ko ima više ruku. U takvim stvarima, i da sam bio zdrav, ne bi sudjelovao, jer je to politikanstvo najgore i najviše razine. Ali